Ono što ja mislim da je i zašto me koreografija zanima je da koreografija može i tijelo može proniknuti na neke stvari na koje ne može ni jezik, ne može ni glazba. Kako sam započela raditi na projektu Antitijela? To je započelo 2009. godine kad sam upoznala Britu Wirtmüller, njemačku koreografkinju. Uslijed te suradnje se desilo da smo nas dvije nastavili raditi na nečem. A to nešto je bilo kako raditi na nekakvom novom koreografskom modu koji s tradicijom ne komunicira direktno. Dakle, kako raditi s nekim tijelima koja su normalna ljudska tijela. I onda od te 2009. smo zapravo krenuli iz tog nikakvog kretanja. Ajde idemo sad sve pobrisati ovo, idemo sad stvoriti neki novi jezik kojim se može kretati netko, nego ko ima nemogućnost. Znači, ko nije treniran, čije tijelo je na neki način osakačeno, odnosno nije dovoljno razvijeno, pa čak i pomalo lijeno. Znači, vrlo je minimalistično to što radimo i na tome i ustrajemo. Onda smo se kasnije bavili pokretima prostora, pokretima publike ispred nas. Kako ta neka stvarnost koja je naša stvarnost komunicira s nekom stvarnošću za koju znamo da postoji, a zapravo nije u ovoj našoj realnosti. Pa je onda, ne znam, često doživljavamo kroz arhetipe. Kako na to reagiramo podsvjesno, kako na to reagiramo primarno. Često se bavimo publikom. Kako se gleda to što se vidi. Mogućnost je pokret, nemogućnost je statika. I onda je Pezis zapravo i svi ti i taj rad i drugi radovi su poprilično apolitični. I oni jesu politični na taj način što su apolitični. To je neki pokret o kojem ne razmišljamo tako često. A koji nam se, recimo kad si u velikom bolu, pa onda jednostavno ga samo pokreneš. Ja. To su neke minimalne stvari koje ne primjećujemo zato što su toliko jednostavne da nas čine pomalo banalne. Ona osoba koja to gleda na jednak način može to prepoznat. Znači, neko ko gleda piruetu, ako ne poznaje piruetu, nikad je neće prepoznat u vlastitom tijelu. Ali ako gledaš nešto što prepoznaješ, onda tvoji mirror neuroni, odnosno zrcalni neuroni, na isti način i osjećaju to.
Ali minimalizam još i ono u ovom vremenu, ono ne znam, u kojem sad živimo, gdje smo apsolutno izbombardirani nekakvim informacijama koje su vrlo kratkotrajne. U tom nečem, meni se čini isto pomalo radikalno zapravo inzistirati na nečem što ti ostavlja vrijeme da jednostavno dišeš. It is much more important to me, the contribution of Fado Shruti, than an audiovisual project from the local academy. And I think I have A Curator's Piece je predstava u kojem mi, ja i kolegica Teja Tupajić smo zapravo pozvale kustose izvedbenih umjetnika, odabrale smo kustose izvedbenih umjetnika festivala koji nas zanimaju na suđenje umjetnosti jer nije uspjela spasiti svijet. Oni su pozvani zapravo da brane umjetnost od naše optužbe. Tako da smo pokušali napraviti neko umjetničko djelo koje je direktno u sistemu kako radi, izvrće taj sistem i na neki način mijenja ga. My name is Priit Raud and I'm the artistic director of Kannatagilde in Tallinn, Estonia. This is a trial of art.